realno je zaočekivati da bi u lipnju mjesecu negdje mogli ići pred gradsko vijeće. Uz sve to mi pripremamo se za uređenje i ugradnju ovih portala upozorenja ulaska u zonu posebnog prometnog režima. Ono što smo dogovorili sa predstavnicima Kotara, grad Ploče iza grada i Pilekono, je da u ovoj godini započne ta testna faza primjene zone posebnog prometnog režima, a da puna primjena zapravo krene od travnja iduće godine. Lipanj mjeseca na nadolazećoj sjednici gradskog vijeća na dnevnom se redu ipak nije našla odluka o novom prometnom režimu, baš kao što se nigdje još nisu našli najavljeni portali na ulazu u staru gradsku jezgru, pa se da zaključiti kako najavljena testna faza i neće baš tako lako. Pitali smo gradonačelnika Frankovića gdje je zapelo. Evo, mi smo pri kraju observacije svih ovih primjedbi koje smo, odnosno sugestija koje smo imali na zonu posebnog prometnog režima. Ja vjerujem da negdje za mjesec do mjesec i po dana mi možemo ići sa usvajanjem odluke na gradsko vijeće. Nakon toga ide to probno razdoblje. Na nadolazećoj sjednici razgovarat će se, kaže Franković, o rasporedu viška sredstava iz prošle godine, a vrlo skoro slijedi i rebalans proračuna, u kojem ćemo nositi iznos od 600.000 eura za potrebnu prilagodbu zoni posebnog prometnog režima. Što po tim misli? Naime, treba će napraviti cijelu informatičku prilagodbu i nove sustave komunikacije prema svima onima koji dolaze oko povijesne jezgre, kako bi zapravo ih izvijestili da ulaze u neku zonu ili da se približavaju zoni u kojoj je restrikcija po pitanju prometovanja. Travanj mjesec iduće godine, i dalje tvrdi Franković, bit će ključan za punu, krajnju implementaciju ovog režima. Do tada sve ide korak po korak, no sudeći po prizorima iz dubrovačkog prometa koji se već danima doslovno kreće korak po korak, ne djeluje baš sve kao da je situacija u potpunosti pod kontrolom. Pa evo ovako, dakle, činjenica je da je naš grad smješten onako kako je smješten i da neke nove prometnice unutar same jezgre grada, tu mislim na području od Cantafiga do Orsule, i nije baš moguće sve napraviti. Sigurno će se napraviti dodatni spojevi Vukovarske ulice sa poprečnim ulicama i tako dalje, ali to nije rješenje. Naime, evo i nedavno smo svjedočili velikom zagušenju prometa. Sve će se to, ponovno najavljuje, riješiti izgradnjom parking mjesta na rubnim područjima grada. Tu prije svega mislim na park and ride sustav na Pobrežju, jer ćemo morati uvesti sustav takav koji će reći prioritet prometovanja ulicama grada imaju stanovnici grada Dubrovnika i okolnih općina i točka. Dobro ste čuli, isti onaj park and ride sustav, park and ride sustav, park and ride, park and ride, park and ride, park and ride, o kojem već godinama slušamo. Možda u njemu doista leži rješenje svih gradskih problema, no kako je krenulo, teško da ćemo tako skoro doznati. Živi bili, pa vidjeli. I točka.